Pomeranac pas je sve popularni bundasti, preslatki mali kućni psić kojeg obitelji diljem svijeta naprosto obožavaju. Zašto? Kao i svaka pasmina, pomeranac koji spada u skupinu najmanjih njemačkih špica posjeduje svoje prednosti i nedostatke. Ipak kao što vrlo vjerojatno pretpostavljaš, sve popularnije jer dobre karakteristike prevladavaju. Koje su to karakteristike? Prije nego krenemo s listom, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojim Facebook profilu pomoću tipkice podijeli ispod videa kako bi i tvoji prijatelji i prijateljice vidjeli sve o pomerancima. Slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika pomeranac pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Karakteristike pomeranca izvrsne su za sve ljubitelje životinja koji žele malog, izuzetno lijepog, slatkog i pametnog psića za kuću. Naime, pomeranci posjeduju prekrasnu dugu dlaku i mnogi vlasnici ih smatraju najslađom, pa čak i najljepšom pasminom na svijetu. Ipak osim duge i lijepe dlake, ovi psići posjeduju mnoge druge karakteristike. Pomeranci psi su entuzijastični, druželjubivi, susretljivi, pametni, razigrani i aktivni. Ipak izgled ovih psića može i prevariti. Ovi psi ponekad zaborave na svoju veličinu i postave se na mnogo veće i jače pse. Dakle, rana socijalizacija za pomeranac pasminu pasa je apsolutno neophodna kako bi se pas priviknuo na različite ljude, djecu, životinje i mjesta. Kako se pomeranci ponašaju prema djeci? Obitelji obožavaju pomerance i često se navode kao odlični psi za djecu. Ipak pomeranci nisu previše prijateljski i izuzetno je važno da ih rano socijalizirate s djecom. Socijalizirani pomeranac odličan je izbor za stariju djecu, zašto ne mlađu? Pomeranci su ovdje kao jedna od najmanjih pasmina pasa na svijetu. Manja djeca često se ne odnose prema psima najbolje i može doći do ozljeda. Također ako navodite psa, uvijek nadgledajte kako se dijete odnosi prema psu. Pas je često agresivan u situacijama kada pokazuje znakove dominacije, ga nešto grize za uši i rep, ga se povlači za uši i rep, spava i jede. Tako nadgledajte interakciju i spriječite neželjene posljedice neprimjerenog ponašanja obje strane. Kako se ponašaju prema strancima? Pomeranac pas je često sumnjičav prema strancima i uvijek će vas lajanjem obavijestiti na dolazak stranaca. Ipak on je druželjubiv psić. Dakle, lagano stječe nova prijateljstva i voli upoznavati nove osobe. Kako se ponašaju prema drugim psima? Ovi psi nisu previše prijateljski prema drugim psima. Radi se o psićima koji često nisu svjesni svoje veličine i snage te znaju biti agresivni prema drugim psima. Dakle, i u ovom slučaju je rana socijalizacija neophodna ako želite da se ovi psići dobro slažu s drugim psima. Je li pomeranac agresivan pas? Pomeranci psi ne slove kao agresivni, ne biste trebali imati problema s agresijom ako je pas pravilno socijaliziran. Druga karakteristika, koliko dugo živi pomeranac pas? Pomeranci žive 12 do 16 godina i spadaju u dugovječne pasmine pasa. Gledaju li već tvoji prijatelji i prijateljice video? Ako ne, podijeli video i s njima, neka nam se pridruže i također ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljica životinja. Treća karakteristika, kako dresirati pomeranca. Dresura pomeranca je lagana ako znate kako pristupiti psu. Naime, ovi psi su pametni i slušaju upornog i dosljednog vlasnika. Također obožavaju biti u centru pozornosti i upravo zato vole učiti nove trikove. Uspješna dresura pomeranac psa zahtijeva poznavanje tehnika dresure pasa, upornost i dosljednost i poslastice i pohvale. Tako ovi psići vide kakav je vlasnik i vole to iskoristiti u svoju korist. Budite dosljedni te uporni vođa. Tada ćete pridobiti poštovanje svog pametnog psa pomeranca. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi nisu previše atletski, ali vole biti aktivni. Obožavaju šetnje i igre s obitelji što ih čini dobrim psima za obitelji s djecom. S druge strane, prekrasna velika dlaka zahtijeva barem jedno češljanje tjedno. Također svakih 4 do 6 mjeseca potrebno je psa okupati. Peta karakteristika, težina. Pas pomeranac teži od 1,9 do 3,5 kg. Šesta karakteristika, visina. Pas pomeranac visok je oko 18 do 30 cm. Oni su jedna od najmanjih pasmina pasa na svijetu. Sedma karakteristika, jesu li skloni bolestima? Ovi psi nemaju karakterističnih bolesti i spadaju u izuzetno zdravu i dugovječnu pasminu pasa. Ipak odgovorni vlasnici pogledat će da li pas ima znakove bolova u koljenu. Osma karakteristika, hrana za pse.
Odabirom kvalitetne hrane za pse, vaš će psić biti lijep i zdrav. Zbog manje potrebe za fizičkom aktivnosti, skloniji je pretilosti, savjetujem da pripazite na unos kalorija. Također, pas bi trebao konstantno imati pristup svježoj vodi. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Pomeranci, psi su dobar izbor ako tražite zaigranog malog psića, obiteljskog kućnog psa i pametnog psa. Pomeranci, psi nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtijeva pažnju i ne laje. Slijede slike pomeranca. Slika štenca pomeranca. Slika odraslog pomeranca. I slika starijeg pomeranca. Dakle, ukratko, radi se o prekrasnom, preslatkom i zabavnom malom obiteljskom psiću koji nije dobar za život izvan kuće. Ovi psići izuzetno su popularni u svijetu, jedan pomeranac imenom Boo je prava zvijezda na Instagramu, a ljudi diljem svijeta ga obožavaju. Ako znaš da još neke karakteristike koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljice životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pas na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!